Dakle, to su ovakvi seizmogrami, na svako morate očitati nastupno vrijeme prve faze, ako se dobro vidi i S vala, recimo ovdje i ovdje, jel? Ili ovdje i ovdje, za 3303 potresa na svim stanicama koje su taj potres zapisale i to je rezultiralo sa 42.000 ručno očitanih nastupnih vremena potresnih valova. Velik posao, ali se isplatio jer smo sad prvi puta otkad se potresi u Zagrebu događaju, dobili uvid, precizan uvid, u to što se događa u epicentralnom području. Zagrebačka serija potresa dogodila tu gdje se inače potresi događaju. Dakle, tu nas ništa nije iznenadilo. Bilo je puno, vidjet ćemo koliko, ali bilo je i prije jakih potresa. Recimo ovaj tu, 1990. kod Kraljevog vrha, je također u Zagrebu bio jako osjećan, napravio je dosta štete u Zagrebu. Dakle, potresi su u Zagrebu jako, jako uobičajena stvar.